Društvo povjesničara umjetnosti Hrvatske od 2006. godine dodjeljuje svake godine, a svečana dodjela je u Muzeju za umjetnost i obrt kao i sada, nagrade. Nagrade se dijele u nekoliko kategorija, a one nose ime po jednom od naših bivših predsjednika, Radovan Ivančević, u kategorijama za životno djelo, godišnja nagrada, zatim povelje, te nagrade za studentske radove. Nagrade za životno djelo, naši najeminentniji povjesničari umjetnosti dobili su te nagrade od 2006. do danas, za 2019. sada dajemo, a ovogodišnji nagrađenik je akademik Igor Fisković. Međutim, da bi nagrade se dodijelile, njih se treba te nagrađenike izabrati, a prethodno kad raspišemo natječaj i predložiti. Društvo povjesničara umjetnosti je stoga imenovalo među iz svojih redovitih članova, članove povjerenstva, među kojima su bili Darija Alujević, Frano Dulibić, Miroslav Gašparović, Petar Puhmajer, Ratko Vučetić i oni su na temelju prijedloga izabrali ovogodišnje nagrađenike. Rekao sam, nagrađenici su za životno djelo akademik Igor Fisković. Za godišnju nagradu naš kolega Berislav Valušek dobio je za knjigu Arhitekt Karl Zeidl, opus na Opatijskoj rivijeri, koja je izašla prošle, dakako, 2019. godine. Zatim, dodjeljuju se također i povelje za unapređenje i promicanje povijesti umjetnosti, pa su tako troje nagrađenih, a to su izložba umjetnosti Živo su jedno, Udruženje umjetnika Zemlja 1929-35. koja je prošle godine održana u galeriji Klovićevi dvori. Zatim povelju je dobila Lovorka Magaš-Bilandžić za monografiju Sergije Glumac, grafika, grafički dizajn, scenografija također izašla 2019. te i Mirjana Repanić-Braun, glavna urednica časopisa Radovi Instituta za povijest umjetnosti, na čelu kojih je Radova bila od 2004. do 2019. godine. Rekao sam, nagrade se dodjeljuju također i za diplomske radove. Pa je za prošlu godinu izabrana su tri diplomska rada, a autori tih radova su studenti iz Splita, Zagreba i Rijeke. Tako je Mate Bareta dobio nagradu za diplomski rad pod naslovom, taj rad je Sveti Ivan Trogirski u likovnoj umjetnosti Dalmacije od 15. do 19. stoljeća. On je student na odsjeku povijesti umjetnosti u Splitu, a rad je radio pod mentorstvom profesorice Ivane Prijatelj Pavičić. Drugi studentski diplomski rad je dobio Filip Lovrić za rad Transformacija kulturnog pejzaža Zadarskog arhipelaga od 4. do 11. stoljeća. Kolega je student na odsjeku za povijest umjetnosti Filozofskog fakulteta u Zagrebu, a rad je rađen pod mentorstvom profesora Miljenka Jurkovića. I također Kristijan Volarić napisao je diplomski rad Riječki slikar Romolo Venucci i utjecaj mađarske avangardne scene na kubokonstruktivističku i futurističku fazu njegova stvaralaštva. To je rađeno na odsjeku za povijest umjetnosti u Rijeci, a pod mentorstvom profesorice Nataše Lah. Dakle, to su ovogodišnji nagrađenici. Ja bih se osvrnio samo na glavnu nagradu, ako se tako može reći, a to je nagrada za životno djelo. Rekao sam kako se od početka do danas izdvajaju veliki opusi velikih povjesničara umjetnosti i nagrađujući njih zapravo afirmiramo i našu struku. To su povjesničari umjetnosti koji su svoj život, svoju profesiju posvetili upravo afirmaciji hrvatske kulturne baštine, a jedan od njih i od najvećih je ovogodišnji nagrađenik akademik Igor Fisković. Akademik Igor Fisković je čitav radni vijek
proveo na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, na odsjeku za povijest umjetnosti, gdje ga je 1971. profesor Milan Prelog uzeo za asistenta. Međutim, i prije nego što je došao za asistenta, a već je bio upisao i magisteri, akademik Fisković je još za studentski dana počeo objavljivati. On se formirao u bogatoj tradiciji hrvatske povijesti umjetnosti od profesora Grge Gamulina, zatim akademika Cvita Fiskovića, Igorova oca, Milana Preloga, Ljube Karamana. Dakle, to je ona tradicija koja je čini kičmu naše struke u prošlom stoljeću. Formiravši se na tim najboljim i najčvršćim temeljima, Igor Fisković je još za studentskih dana počeo objavljivati, istraživati kulturnu baštinu. Jedan od prvih radova, prvi rad, njegov objavljen, znanstveni rad, objavljen u časopisu Peristil, bio je posvećen kasno gotičkim raspelima jedne radionice u Dalmaciji i nakon toga do danas je objavio 170 znanstvenih radova, brojne knjige i 170 ili više stručnih radova. To je opus koji je zaista fascinantan. Međutim, nije samo znanstveni istraživački rad Igora Fiskovića važan za njega kao povjesničara umjetnosti. Ono što svakako treba istaknuti, to je njegov bogati nastavnički rad na odsjeku za povijest umjetnosti u Zagrebu, ali isto tako i na drugim odsjecima, na drugim fakultetima. Predavao je u zemlji, u inozemstvu, bavio se kulturnom baštinom od ranog srednjeg vijeka do renesanse i na tome području izrastao u našeg najrespektabilnijega povjesničara umjetnosti. Nisu to jedine djelatnosti koje je Igor Fisković obavljao. Tu su dakako uz nastavni rad, predavanje na fakultetu i mentorstva, 40 magistarskih i doktorskih mentorstava, što je vrlo zahtjevno. Ali i ono što je isto tako važno, to je njegovo bavljenje konzervatorskom strukom. Igor Fisković je od početka svoje rada u struci djelovanja, a izrastući upravo iz te tradicije koje sam spomenuo od Ljube Karamana, Cvita Fiskovića, Milana Preloga, Grge Gamulina, zapravo težio afirmirati hrvatsku kulturnu baštinu, približiti je europskom kontekstu i na taj način proširivao naše granice. Brojni njegovi radovi postali su upravo međaši struke, međaši vremena. Od srednjeg vijeka, od reljefa sa Splitske krstionice, pa sve do renesansnih do romaničkog izložbe romaničkog slikarstva, zatim renesansnih majstora, izložbe koje je priređivao. To sve skupa govori koliko je svoj život poistovjetio zapravo sa povješću umjetnosti. Povjerenstvo koje je izdvojilo od brojnih prijedloga upravo Igora Fiskovića za ovogodišnjeg laureata, za dobitnika godišnje nagrade Društva povjesničara umjetnosti Radovan Ivančević, je sasvim sigurno izabralo pravoga kandidata i velikoga povjesničara umjetnosti. Uz dužnu zahvalnost na nagradi i lijepim riječima predsjedniku Društva povjesničara umjetnosti, moram kazati da me sam taj čin, da sam izabran za laureata za životno djelo ove godine posebno, raduje naprosto zbog toga što nagrada dolazi iz same struke. Iz Društva povjesničara umjetnosti kao relevantne ustanove koja se desetljećima već pokazala aktivna na svim poljima vezano uz hrvatsku nacionalnu baštinu, a po pitanjima djelatnosti za koju znamo još iz 16. stoljeća da je to najljudskija djelatnost od svih ljudskih djelatnosti. Radi se o umjetnosti, o umjetničkoj kreaciji koja je dakako imala svoj razvoj, da ne govorim o stilove, ja sam od onih
da tako kažem, sretnika koji se bavi sa starijim razdobljima, ali ne međutim koji se bavi i sa jednim suženim prostorom, konkretno Jadranske Hrvatske, koja obiluje sa spomenicima, tako da je uvijek bilo materijala od toga. Ponovo sticanje okolnosti, poznavao sam korifeje te struke još od pokojnog Ljube Karamana, pa preko svojeg oca koji me htio ili ne htio i uveo u struku. Nije bio puno sretan, moram kazati, kad je čuo da sam upisao taj predmet na Filozofskom sveučilištu, za razliku, čini mi se, od mojih profesora Milana Preloga i Grge Gamulina, sa kojima sam vrlo, i Radovana Ivančevića, sa kojima sam vrlo rano uspostavio jedan normalni, kolegijalni ni odnos, naprosto s razloga što su nas iste stvari zanimale, što su nas iste stvari gonile na istraživanja, odnosno konkretno na rad. Jedan put, navukavši tu kožu rada, tako da kažem, koje je još vezano uz otkrivanje nečega novog, ja sam u tome dugo ostao, čini se dosta toga i učinio, toliko da je to Društvo povjesničara umjetnosti je smatralo da me valja i nagraditi. Nagrada su čudna stvar, ona je vas, mogu mimo ići, mogu kapnuti, mogu, ali moram priznati da mi je posebno drago da, koliko su mi šapnuli, da su prijedlozi došli iz dvije strane, sa fakulteta, na kojem sam proveo 43 godine, s jedne strane, a sa druge strane iz službe zaštite spomenika, gdje sam se također okušao u dosta teškim prilikama 92. do 97. godine u porušenom Dubrovniku, gdje sam bio poslan od Ministarstva za kulturu za koordinatora obnove i voditelje tamošnjeg zavoda. Međutim, stvari se dalje razvijaju. Ja ne mogu kazati da će ta bilo bi ne mogu kazati da mi je ta nagrada poticaj, ali da mi stanovita potpora jest u ustrajnosti u samome radu i dakako da mi je drago da sam, što bi se reklo, u lijepome društvu, mlađih ljudi, posebice studenata koji su ovaj put sa sva tri hrvatska sveučilišta, što znači zapravo da se struka razvija u trenutku kad se moj naraštaj već povlači, a Društvo povjesničara umjetnosti zadržava svoju solidnu i čvrstu ulogu određenog koordinatora u svemu tome. Hvala vam još jedan put.